Zdravo dragi moji i dobrodošli u DSF Inspiraciju. Danas ću vam pokazati jedan veoma lepi dugačak šal koji možete nekoliko puta da obmotate oko vrat. Prelepe boje ima ovdje, vunicu ću vam kasnije pokazati, ali kao što možete vidite različite boje ima ovdje. Ovdje imam boju orgovana, sivu boju, roze boju i bež boju. Prelepe boje za proleće. Ovaj šal sam veoma lako isekala, a sad ćete vidjeti kako sve to funkcioniše i koju sam vunicu iglu koristila za to. Koristit ću ovo creative melange chunky vunicu za ovaj šal, marke Rico Design. Ne vidi se naziv marke jer sam skinula oznaku cene, ali to je dakle Rico Design vunica. Za iglu sa brojem 6 do 7, ali ja ću koristiti svoju iglu sa brojem 9, tako da će šal biti malo laganiji kod mene. 50 grama i 85 metara, 53% čiste vune i 47% polioakrila. I kao što sam već rekla, koristit ću iglu sa brojem 9. Broj boje je 60. Ova melange vunica marke Rico Design uvijek ima prelepe boje u sebi, i to jako izmešane boje, sa dugim prelascima u drugu boju. Ova vunica mi se veoma dopada za proleće. Ovdje boje jorgovana, roze boju i sivu boju. Ovaj šal ću dakle malo labavije isekati, da ne bi previše grejao, bit će mekan i malo laganiji. Za proleće nanizat ću na početku 14 vazdušnih petlji. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 11, 12, 13 i 14. Ovo je već širina mog šala i sad ću prvu vazdušnu petlju preskočiti, ubodemo u drugu petlju i tu onda pravimo jedan nizak stubić i jednu vazdušnu petlju. Narednu petlju ćemo preskočiti i u narednoj petlji ponovo pravimo nizak stubić i vazdušnu petlju. Jednu petlju opet preskačemo i opet pravimo nizak stubić i vazdušnu petlju, kao što ste sigurno već shvatili. Opet preskačemo jednu petlju dole i pravimo nizak stubić i vazdušnu petlju. Opet jednu petlju preskačemo i opet pravimo nizak stubić i vazdušnu petlju. Jednu petlju preskačemo i pravimo nizak stubić i opet vazdušnu petlju. I stigla sam već na kraju i tu ću napraviti jedan nizak stubić. I ovako to za sad izgleda. Ovdje niske stubiće i vazdušno petlje uvijek naizmenično. Nastavljamo dalje sa drugim redom, pravimo dve vazdušne petlje za visinu, jedna služi za premošćavanje i tu ćemo u narednom redu da ubodemo. Od sad uvijek idemo oko vazdušnih petlji iz prethodnog reda. Jedan nizak stubić i jedna vazdušna petlja. Opet idemo oko vazdušne petlje, nizak stubić i vazdušna petlja. Ovdje opet ubodemo ispod vazdušne petlje, nizak stubić i vazdušna petlja. Ovdje ubodemo ispod vazdušne petlje, nizak stubić i vazdušna petlja. Idemo ispod vazdušne petlje, nizak stubić, vazdušna petlja. Ovdje sam napravila vazdušnu petlju, tako da ovdje ide nizak stubić, pa vazdušna petlja. A skroz na kraju ću ubosti ispod posljednje vazdušne petlje i napravit ću posljednji nizak stubić. Ovako to trenutno izgleda i ovaj red je u potpunosti gotov. Pravimo opet dve vazdušne petlje, jedna za visinu, a druga za premošćavanje i kao mjesto uboda u narednom redu. I idemo opet do suprotne strane nizak stubić, vazdušna petlja, nizak stubić, vazdušna petlja, nizak stubić, vazdušna petlja. Moram malo vunice da povučem. Nizak stubić, vazdušna petlja, nizak stubić, vazdušna petlja, nizak stubić, vazdušna petlja. I stigla sam već na kraju. I tu ću ići oko ovog malog lančića sa vazdušnim petljama, nizak stubić i dve vazdušne petlje, da bi započela već naredni red. Još malo vunice ću odmotati da ih vam prikazala prelazak u narednu boju. Ovdje se već pojavljuje druga nijansa, ali prvo moram ovu boju sada da dovršim. Ovdje sam napravila dve vazdušne petlje, jedna služi za visinu, a druga za premošćavanje. Ovdje idemo okolo, nizak stubić i vazdušna petlja i ovaj red ću isekati isto kao i prethodni red i onda ću vam pokazati kako će to izgledati u nekoj drugoj boji. Ovo je mali update za vas, isekla sam još par reda i sad se nalazim u onom delu gdje se je već pojavila druga boja. Prelazak u drugu boju se dešava polako. To izgleda veoma lepo, boje se jako lepo nadovezuju i uklapaju. Ove nijanse su jako lepe, ima još dobar deo pred sobom. Nastavit ću s ovom mustrom, sve dok ne budem utrošila sva tri klupka i onda ću vam pokazati dokle sam stigla. Tako, jedno klupko sam već utrošila. Kao što možda vidite, šalima veoma lepu strukturu, omostra je veoma lepa i jednostavna. Sve je veoma lagano. Ovaj šal je pomalo prozračan. I to je tako pošto smo išli oko vazdušnih petlji iz prethodnog reda. Dakle, šal je dosta labavi zbog ove mustre, ali zbog malo veće igle nego što je bilo predviđeno. Pokazat ću vam sada završetak. Ovo je sve što mi je preostalo od vunice. To je baš praktično kad imate ovakav uzak šal jer onda imate samo kratke niti na kraju. Ovu petlju ću samo povući na gore da bi izašla cijela nit. Tu nit moram još da ušijem kao i početnu nit također. Ostale niti sam već lepo ušila i nakon toga će šal biti u potpunosti gotov. Oko 2,5 metra je dugačak. Veoma je dugačak dakle, ali pošto je ovoliko uzak, možete nekoliko puta da ga motate oko vrat. Onda će vas lepo grejati. Možete dva puta da ga motate oko vrat. Ovdje sam ga sada tačno presavila na pola. Boje se jako lepo nadovezuju i uklapaju. Nadam se da vam se dopalo uputstvo i ovaj šal. Hvala vam što ste gledali, dodajte svaku inspiraciju. Ukoliko želite pogledati još sve snimke, molim vas posjetite moj kanal i propratite se. I tako budite uvijek prvoinformisani o novim video snimcima i molim vas podijelite ovaj video sa vašim prijateljima. Ćao!